Hvaljen Isus i Marija. Ja vas sve pozdravljam. Ima vas sa raznih strana. Mene su zamolili da vam kažem par riječi. Što zapravo je smisao svakog susreta s Bogom. Najlošije bi bilo kada bi se samo družili s Bogom da izvučemo poneku milost. I kada bi svoj odnos s Bogom sveli samo na to da nam bude malo bolje na zemlji. Znači da budemo malo zdraviji, da nađemo bolji posao, da nam se djeca zaposle ili da završe školu, da nađemo neki mir u braku. Kada bi ovu današnju muku, ovu cvjetnicu o kojoj smo danas slušali, kada bi sveli samo na to, onda bi to značilo da mi uopće ne razumijemo vjeru i otajstvo ljubavi i svoj odnos s Bogom. Ova današnja patnja i muka koju ste slušali, koju ste meditirali, u koju smo nastojali svi ući, najprije srcem, najprije ljubavlju, jer ljubav se može razumjeti samo srcem, najprije se odnosi na to da naučimo i da se otvorimo Božjoj ljubavi. Da naš ideal bude uzvratiti Bogu ljubav. Da naš ideal bude preobraziti se u Božje dijete. Da naš ideal bude na zemlji naučiti ljubiti. Zato se život jedino može razumjeti kao križni put. Svi oni koji su pokušavali život razumjeti drugčije, a ne kao križni put, na kraju su došli u slijepu ulicu i ne mogu objasniti život, ne mogu čak ni znati zašto čovjek živi na zemlji. Život ima smisla samo onako kako ga Bog danas objašnjava i kako nam danas prolazi pred nama, kako nam ga On svjedoči. Mi prolazimo kroz ovu rijeku života, kroz zemlju, prolazimo zemljom i učimo ljubiti. Ta škola se završava i može se jedino završiti u patnji. Život, kako nam ga danas Isus daje nama, objašnjava nam tko je Bog, otajstvo Božje, da je Bog raspeta i predivna, beskrajna ljubav i objašnjava nam čovjeka. A objašnjava i današnji događaj, slušali ste muku, objašnjava i prisustvo đavla u životu čovjeka. Prisustvo đavla objašnjava sve ove naše poteškoće, nevolje, križeve, naš grijeh, naše tijelo, svijet, sve. Onda sve možemo razumjeti ako se otvorimo Bogu i ako otvorimo se današnjem otajstvu koje smo slušali. Onda mi svoj život možemo razumjeti ovako. Kaže Ivan od križa: i gledao sam rijeku preko koje svaka duša mora proći da bi dosegnula nebo, a ime te rijeke je patnja. I vidio sam čamac koji prenosi duše preko rijeke, a ime toga čamca bilo je ljubav. I moramo proći kroz rijeku patnje i mi ne možemo izbjeći patnju, samo što tu patnju možemo proći tako da nasljedujemo Krista ili da nam ta patnja bude uzaludna. Patnja može čovjeka dovesti do očaja i sloma ili do potpune unutarnje preobrazbe ukoliko je prihvaća onako kako Krist traži, kako Bog traži, da mi sudjelujemo u našem spasenju. On je danas pokazao i dao svoj dio za naše spasenje i otkupljenje. Ali traži da i mi kroz patnju naučimo i surađujemo u vlastitome spasenju i vlastitom otkupljenju. Mi bez patnje na zemlji ne možemo naučiti ljubiti. Nužno će nam se život pretvoriti u jednu pohotu i požudu i jedno bjesomučno traženje užitka. Mi ćemo, ako ne prihvatimo patnju kako je Bog daje, dakle patnja nije sama sebi svrha, patnja je sredstvo koje nam Gospodin daje, sredstvo po kojem je On otkupio svijet i sredstvo po kojem Bog traži da mi sudjelujemo u otkupljenju svijeta. Vlastitom spasenju i u spasenju drugih ljudi. Bog nas kroz patnju uči ljubiti. A ljubav je potrebna, naša ljubav je potrebna drugima
jer ukoliko ljubimo druge, onda njima pomažemo, ukoliko se osjećaju i ukoliko imaju iskustvo ljubljenosti, da su ljubljeni od nas, omogućujemo i pomažemo im da budu bolji. Ljudima koje mi ljubimo, u istinu nesebično se darujući za njihovu sreću, mi ih potičemo da se otvaraju Božjoj ljubavi i da se otvaraju milosti i da tako postaju bolji ljudi. Osobito je to važno danas u vrijeme hedonizma. Osobito je važna cvjetnica i muka i ovaj veliki tjedan, ovi divni dani koji najsudbinskije određuju ljudski život. U današnje vrijeme uživalaštva, u vrijeme kada ova naša civilizacija ubrzano gubi sposobnost ljubavi, sposobnost da se daruje za drugoga čovjeka. A Bog danas nam daje i prikazuje i ide naprijed i provodi nas kroz školu ljubavi. Da ima neki drugi put da naučimo ljubiti, onda bi nam Isus to sigurno pokazao. Zašto bi nam to pokazao? Zato što on nas uvijek voli. Bog je naš beskrajno nježan. I on nikad nam ne bi pokazao neku školu koja bi bila okrutna i teška, da ima neka lakša škola. Nego nam Bog pokazuje školu ljubavi koja je izuzetno bolna, ali koja je predivna, koja je neopisivo divna. Preobrazba iznutra, preobrazba čovjeka u Božje dijete. To je najljepši i najveći događaj pod nebeskom kapom koji se odvija. On se odvija samo kroz spanje. Zato odlaziti na hodočašće, odlaziti u Međugorje, dolaziti ovdje, samo da bi dobili neku olakšicu, samo da bi dobili neko ozdravljenje, samo da bi nakon toga mogli nastaviti lagodnije živjeti, to je potpuno promašeno. Tražiti od Boga bilo kakve, to bi bio jedan pristup Bogu, vrlo egoističan, vrlo sebičan, da ne kažem, približavao bih se jednome magijskom pristupu kada hoću iskoristiti i dobiti neke formule, olakšice, a da ja ostanem isti. Kod Boga se ne može ostati isti. Svi problemi su oni, i zašto Isus išao na križ, što je tražio od onih koji su htjeli ostati isti da se promijene. I zato je morao poći u smrt. On je tražio njihovu promjenu, njihovo obraćenje, oni nisu na to bili spremni. Bog ne prestaje i smisao svega je naša unutarnja preobrazba. Najdivnija preobrazba na zemlji i izvan zemlje. Preobrazba čovjeka u Božje dijete. Evo, zbog toga je sve, zbog toga mi hodočastimo, zbog toga je Bog dao sakramentalni život, sakramente, molitvu, sve, jer to bi nas trebalo mijenjati. To bi nas trebalo otvarati Bogu. To bi trebalo naše ruke širiti prema milosti Božje koja će nas preobraziti u Božju djecu. Cilj je zemlje da mi postanemo Božja djeca. I ovo što danas smo slušali i ovo što se danas događa, Isusu se htjelo nametnuti da je on jedan od kraljeva, da je on najveći kralj, da je on osloboditelj, da je on nekakav politički mesija. A Bog nam pokazuje da on nije kralj jedan između mnogih jadnih kraljeva koji su bili u njegovo vrijeme, koji su u naše vrijeme na sve strane. On nije konkurencija takvim jadnim kraljevima i vladarima, nego on je kralj, vječni kralj naših srdaca, kralj naših duša, kralj besmrtnih stvorenja, alfa i omega, početak i svršetak. On je kralj koji na zemlji nudi bol, patnju, trpljenje. Kralj boli, patnje i trpljenje na zemlji, ali kralj vječnoga, istinskoga, božanskoga života. Kralj u kojem je smrt početak besmrtnosti, početak istinskog života. Kralj koji je kralj čovjeka kao cjelovitog bića. Ne kralj tjelesa, ne gospodar tjelesa kao što su bili mnogi gospodari pa su mnoge ljude pobili fizički, nego kralj i duše i tijela. Kralj cijeloga čovjeka. To je Isus Krist. I mi danas, ovaj divni događaj koji smo slušali, koji je tako strašan, ali koji tako očituje Božju ljubav, očituje našega Boga kakav je on. To je ta poruka koja nam daje da možemo razumjeti život, ali koja nam daje da možemo razumjeti tko je naš Bog i da možemo razumjeti svoj put. Ono što nam posebno podcrtava današnji događaj cvjetnice, muka Isusova, to je da se radi o beskrajno važnoj stvari, da se radi o našim dušama, da se radi o našim srcima. Da je razlog zbog kojega Isus tako gorko trpio
mora biti važan i da on sve može biti, ali ne može biti površan, ne može biti nekakav banalan i lagan. Nego da se radi o ozbiljnoj stvari, ako je Bog koji je alfa i omega, koji ima uvida u svu stvarnost, ako je on tako trpio zbog nečega, onda to nešto mora da je prevažno, beskrajno važno. To su vaša srca, to su vaše duše. To je naša besmrtnost. To nije samo naš posao i ovozemaljski blagoslovi i malo zdravlja. Kako kaže Sveti Pavao, ako mi ne bi vjerovali u uskrsnuće, ako ne bi znali zbog čega je Bog umro u onu vječnu dimenziju i ako ne bi razumjeli tu besmrtnu dimenziju svakoga čovjeka, onda bi bili najjadniji ljudi na svijetu. Ako bi njegovu muku, njegovu ljubav beskrajno svodili samo na malo ovozemaljskoga života. Ja ću vas upozoriti ovako na nekoliko točaka i razmatranja koja se mogu povezati i sa današnjim razmatranjima, koja su općenito, koja su važna za naš duhovni život i koja su važna za našu preobrazbu, prema kojoj smjera Isusova žrtva i prema kojoj smjeraju i vaša hodočašća i vaše molitve, i zbog toga trebate nastaviti. Ono što Bog od svakoga od vas traži je onaj unutarnji rad na sebi, suradnja s milošću, stalno čupanje iz sebe egoizma, kukolja egoizma i sađenje plodova ljubavi, prihvaćanje milosti, da milost u nama sadi i da u nama raste plod ljubavi. Zbog toga jedna od stvari koje moramo paziti, to je i da se čuvamo prijateljstava koja ne bi bila ona kako ih Isus želi da ih imamo. To su ona prijateljstva koja bi bila samo ljudska u smislu da nam oduzimaju slobodu srca. To su ona slizavanja ljudska kada mi jedni drugima govorimo slatkaste i umiljate riječi, ali gubimo slobodu srca da kažemo jedni drugima ono što treba promijeniti u srcu. Tada mi ne postajemo i prestajemo biti jedno od drugima sredstvo za posvećenje. Jer smisao našeg života je obraćenje i posvećenje. Obraćenje, zaokret prema Bogu je samo jedan korak. Kad se mi okrećemo na raskrižju pravim putom. Ali sad treba ići pravim putom. Treba ustrajati, ići tim putom. To je posvećenje, to je naš trajni rast u kreposti. Da bi mi bili jedni drugima pomoć i sredstvo na tom trajnom rastu u kreposti, potrebno je da budemo iskreni prijatelji. Da uvijek kada gledamo drugoga i najvećega prijatelja gledamo najprije što Bog hoće, kako Bog gleda na sve to. Da možemo drugome reći ono što nije dobro u ljubavi. Ne da drugoga tapšemo po ramenu, jer od toga drugi neće imati nikakve koristi. Ali imat će štete. Ako ga utvrđujemo u oholosti, ako laskamo i govorimo ono što ne mislimo. Samo zato da bi sačuvali, kako mi to smatramo, ljudskim načinom, psihološki, da bi sačuvali prijateljstvo. Nego, neka nas Bog od toga sačuva, neka nam udijeli i za to trebamo moliti uvijek unutarnju slobodu srca. Da možemo drugome govoriti, da drugoga možemo ljubiti na ispravan način. Tako da ćemo pomoći mu da se mijenja na bolje. Da raste trajno u ljubavi. Jer to je smisao života. Nijedan dan nema smisla i svaki dan gubi smisao ukoliko nije iskorišten da porastemo u ljubavi. Da se žrtvujemo, da se darujemo, da rastemo u ljubavi. Neka nam Gospodin udjeli i kroz ovo što ste bili, da poslije ovih hodočašća i poslije svega da naučite i da molite od Boga da savladavamo zlo dobrim. Velika je napast čovjeku i na duhovnom putu da na egoizam koji te okružuje, koji te bode, da uzvraćaš egoizmom. Da na sebičnost uzvraćaš zatvaranjem. Da te prezir izaziva da se povlačiš. Naše oružje bi trebalo biti i svima bi trebalo biti ljubav. Znači da bez obzira na sve, na nezahvalnost, na to što neko ne vidi tvoju ljubav, da uvijek uzvraćamo ljubav. To mi ne možemo svojim snagama, možemo samo trajno moliti od Boga velikodušnu ljubav. Da uvijek uzvraćamo bezuvjetno ljubeći.
ako očekujemo zahvalnost, ako očekujemo priznanje ili bilo šta od drugih ljudi, to će nas uvijek zatvoriti i umorit ćemo se onog trenutka kada prestanemo primati takva priznanja, kada prestanemo primati zahvalnost i prestaćemo uzvraćati ljubavlju. Zato Bog od nas traži i daje nam milost i potiče nas da bezuvjetno ljubimo. Isto tako, jako je važno da trebamo činiti iz ljubavi, da se očituje Božja ljubav, a ne da bi pokazali svoje sposobnosti, ni duhovne, ni tjelesne, ni materijalne, ni bilo kakve druge. U ovim danima molimo i ispovjedamo se, jako je važno da se kajemo, ne zbog toga da dobijemo samo oproštenje grijeha pa da budemo čisti, nego trebamo se kajati zbog toga što smo uvrijedili beskrajnu Božju ljubav. Jer kajati se samo zbog toga da nam bude valjana ispovjed, da bi bili čisti, je opet jedan egoističan razlog, da se kajemo radi sebe. Trebamo se kajati radi Boga, jer smo uvrijedili ljubav. Ljubav nije ljubljena. Još jedno što je jako važno, da tražimo od Gospodina milost, to je, Isus kaže, moj je jaram sladak. Ako želimo, Bog će nam pomoći da svoje svakodnevne obaveze, svoje svakodnevne križeve, patnje, svoj svakodnevni dnevni red, ako ga prihvatimo s ljubavlju, ako ga prihvatimo svim srcem, ako svoje obaveze prihvatimo svim srcem, onda ćemo dobiti od Boga, moćemo primiti milost, jer Bog uvijek šalje milost u sve naše obaveze i sve naše terete, pa će nas taj teret i te muke svakodnevnice još i nositi. Moj je jaram sladak. Sve će nam biti slatko ako se otvaramo milosti. Nama stvari postaju teške i bljutave svakodnevne ukoliko ih ne prihvaćamo. Ili ukoliko ih samo djelimično prihvaćamo. Ukoliko ih prihvaćamo bez ljubavi. Ukoliko radimo stvari svakodnevno samo zato što moramo. Ili djelomično radimo, prihvaćamo, a djelomično samo zato što moramo. Onda nam sve postaje teško. Onda nam sve postaje mučno, onda nam postaje nesnošljivo. Međutim, ukoliko prihvaćamo svoju misiju, da je važno da Bog bude ljubljen u mome životu, da je važno da dovedem druge ljude do Boga, da je važno kraljestvo Božje da se u meni ostvaruje, da u meni raste Božja ljubav i da kroz mene Bog privodi druge ljude k sebi, onda će mi sve biti slatko. Onda će me taj teret i taj križ nositi. Neće mi biti beskrajno težak, nego će mi biti još velika radost i ono što je velika prilika u tom vašem zajedništvu s Bogom, u hodočašćima, u ovim dolazcima mjesečnim, to je da molimo od Gospodina da nam patnja postane radost, da nam radost drugih ljudi postane radost, da nam sreća drugih ljudi bude sreća. Ukoliko nađemo, ukoliko otvorimo se, ukoliko naučimo nalaziti svoju sreću u sreći drugih ljudi, onda ćemo uvijek biti sretni. I u najgorim trenucima imat ćemo razloga da budemo sretni. Naćemo sreću u istinskoj pravoj ljubavi prema Bogu i prema čovjeku. Zato velim, jako je važno da ove svoje susrete i ove svoje dolaske ne svodite nikako samo da malo ugrabimo milosti, nego mi se moramo Bogu predati. Predati mu svoje srce, da Bog može naše srce preobraziti u novoga čovjeka. Da postanemo djeca Božja. Da budemo svjetlo svijeta, da budemo sol zemlje. Da bi rasli u ljubavi, moramo od Gospodina tražimo uvijek velikodušnost, da se možemo bezuvjetno i sebedarno darivati i često nastojimo što više misliti na Boga. Kada mislimo na Isusa, na njegovu muku, na njegovu ljubav, na njegovu žrtvu, u nama tada raste velikodušnost, u nama tada raste spremnost i sposobnost da se darujemo za dobro drugih ljudi. Ali kad mislimo na ovakve kakvi smo mi i na slične sebi, onda u nama raste puno puta sebičnost, egoizam, osvetnički osjećaj i tako dalje. Nemojmo razmatrati čovjeka u svome srcu,
razmatrajmo Boga. Slijedimo u tome Mariju. Marija je razmatrala Isusa. Razmatrala je u svome srcu. I mi razmatrajmo njegovu ljubav na križu, pa će u nama rasti velikodušnost. I rast će ta sposobnost da se darujemo, da se preobražavamo, da postajemo bića ljubavi. Radi čega je sve. Sve krize i sve propada, sve one nevolje koje će doći na svijet, dolaze samo zbog nedostatka ljubavi. Mi živimo u vremenu u kojem kopni ljubav. Zato što se ljudi sve više udaljuju od Boga. Glavni i temeljni problem crkve je nedostatak ljubavi. Zašto smo sablazani? Zbog nedostatka međusobne ljubavi. Zato sve ovo gubi potpuno smisao ako nismo otvoreni rastu u kreposti. Ako nismo otvoreni hodu svetosti. Ako nismo otvoreni da rastemo u ljubav. Onda je ovo sve uzalud, onda je uvijek potpuno sve promašeno. Dakle, ne da mi nama bude malo lakše i da budemo u povlaštenijem položaju od onih koji ne dolaze u crkvu, koji ne idu na hodočašće. Nego, kako kaže Sveti Augustin, onaj koji ide za Bogom treba biti spreman i malo više trpjeti nego od onoga koji ne ide za Bogom. Zato je potpuno pogrešno, ja to često puta govorim, samo onaj koji ne razumije današnji događaj, koji ovo sve prečuo, samo može taj reći, evo vidiš, moliš se, kakva ti je korist od toga. Isus je kralj ljudskih srdaca. Kralj boli, patnje i ljubavi. I nikome nikada nije obećao da će zajedništvo s njim značiti olakšice, auta, posao, standard. Tako govoriti znači potpuno ne razumjeti vjeru. Potpuno ne razumjeti vjeru. Eto, moliš, pa kakva ti korist. Punina istine i stvarnosti koju Bog daje onima koji ga ljube je nakon smrti. Blagoslov ovdje, ostvarenje ljubavi, rast u ljubavi, a to znači istinska sreća, nalaženje radosti u Isusovom križu, u Isusovoj ljubavi i istinski pravi život u nebu. Kako smo malo prije čuli, i gledao sam rijeku preko koje svaka duša mora proći da bi dosegnula nebo, a ime te rijeke je patnja, i vidio sam čamac koji prenosi duše preko rijeke, a ime toga čamca bilo je ljubav. Isusu je križ pomogao nositi Šimun. I on mu je stvarno pomogao. Međutim, onaj čin uzvraćene ljubavi, lica Isusova, otisak Isusovog lica, dobila je Veronika. Ovaj je više pomogao, ali Veronika je više ljubila. Ovaj je bio prinuđen da mu pomogne nositi križ, a Veronika je to učinila iz čiste ljubavi. Tako će biti otprilike nagrađena i naša ljubav. U svakom slučaju Bog nas poziva da sa srcem prihvatimo sve one prinudne križeve i one stvari na koje ne možemo utjecati, naše svakodnevnice, naših svakodnevnih križeva, ali nas posebno poziva da slijedimo Veroniku. Da naučimo sve činiti i sve pretvarati u čin ljubavi prema svome Bogu i prema svome bližnjemu. Da sve nevolje, cijela svoje 24 sata, sve svoje muke, sve svoje križeve nastojimo prikazati Isusu i sjediniti sa njegovim križem. I zaključit ću samo sa 3 riječi da se čuvamo duha laži. Duha koji prevladava u današnjem vremenu. Ljudi lažu iz različitih razloga. To može biti, uzrok može biti mržnja, može biti pohlepa i strah. Često puta i ono što je prisutno i kod nas, ljudi iz straha lažu na druge osobe, žele ih unaprijed kompromitirati, žele unaprijed dovesti do toga da njihov glas bude što manje vrijedan, pa onda govorimo negativno o nekome, jer je neko nazočio, vidio, svjedočio našim lošim djelima, pa da bi onda umanjili snagu njegova svjedočanstva, mi već klevećemo ili ogovaramo toga čovjeka. To je nešto što je prisutno i u crkvi među vjernicima, kada se laže iz straha. Međutim, laž je svaka kratkog daha, lažac je kao slijepac, kao pijan čovjek koji ne vodi dovoljno razborito računa o svim okolnostima, jer sve će laži na kraju biti razotkrivene. To ne je otac laži, Bog je istina. Molimo Boga posebno u ovo vrijeme
jer sakramenat pokore najprije počiva na kreposti iskrenosti, kreposti istine, da nas oslobodi i da nas sačuva od duha laži. Moguće je često puta i govoriti činjenice, ali da se istrgne duh istine, da se govore činjenice, da se govori slovo, a da se zapravo daje krivo usmjerenje i da se sa time manipulira. Mi molimo Boga kroz ove dane, kroz ove svete dane, i Bog će nam dati djetinjeg duha. Bog je vrlo jednostavan i dijete je vrlo jednostavno. Da nam Bog dadne te jednostavnosti, da se znamo tako jednostavno, neposredno i iskreno postavljati i iskreno ponašati. To je uvjet našega duhovnog rasta. I molimo u ove svete dane, posebno na današnji dan, da nam Bog dadne krotkosti i poniznosti. Isusove blagosti. Isuse, blaga i ponizna srca, učini srce moje po srcu svome. Danas ovaj događaj Cvjetnice je događaj najveće krotkosti, kada se svemogući Bog daje krotko voditi na klanje poput janjeta. To je jedini lijek za duh gunđanja i mrmljanja na sve strane. Djeca je prema roditeljima i na poslu, na ulici, na javnim mjestima, u obiteljima duh mrmljanja. Duh krotkosti Isusa Krista. I duh njegove poniznosti na jednu sveopću oholost. Danas u vremenu oholosti, kada se čovjek duhovno oholi, na području znanosti, kada se bahati i smatra se božanstvom i Bogom, samo zato što otkriva Božja djela, istražuje Božja djela, i kada se čovjek oholi na području ne samo svoga duha, nego i na području svoga tijela. Imamo kult tijela, a onda oholost koja proizlazi iz kulta tijela. Zato molimo Gospodina da nam udijeli, da bi se preobražavali, da bi se mijenjali, duh poniznosti i krotkosti, blagosti i njegove ljubavi. Evo sad ćemo onda završiti, pa ćemo se pomoliti da mogu onda krenuti ovi zagradi.